Gledatelji su bili spremni od jutra, svoje ulaznice odmah su osigurali. Ovo će biti prvi koncert na Zagrebačkom hipodromu nakon više od 10 godina. Rija ništa nije htjela prepustiti slučaju. Zbog predavanja na fakultetu, mama je priskočila u pomoć i kupila ulaznice. Odmah čim su izašle ujutro, znači vjerojatno 10:05, bila je trka, samo me nazvala kao koje ćemo uzeti, parter ili sjedeće, i eto, to je bilo to. Cijena ulaznica iznosi od 75 do 130 eura. Na mobitel kupaca jutros je stigla samo potvrda o kupnji. Ulaznice će se dobiti maksimalno 14 dana prije početka koncerta kako bi se spriječila preprodaja. Hey Croatia, I'm bringing my mathematics tour to see all of you amazing people. Pa interes je ogroman. Dakle, evo, jedno 10 minuta nakon početka prodaje ulaznica, tribine su nestale. A do sada je prodano više od 70% kapaciteta hipodroma. Vijest o dolasku slavnog pjevača u Hrvatsku potvrđena je tijekom šire nove turneje koja ruši sve rekorde po Sjevernoj Americi. Kapacitet Zagrebačkog hipodroma limitiran je na 50.000 gledatelja. Zagrebački hipodrom već je bio domaćin nekoliko svjetskih bendova. 1998. godine ovdje su nastupali legendarni Rolling Stonesi, 2010. Metallica, a 2 godine poslije Red Hot Chili Peppersi. Odlično je mjesto, produkcijski da se sve dobro složiti. Maksimir nije u upotrebi, tako da to nije bila uopće opcija. Slušam ga zbog super melodije, jako pamtljivih tekstova, njegova glazba je nešto na što se stvarno može plesati. Samo ove godine Širan je izdao 2 albuma i oba su dospjela na prvo mjesto diljem svijeta. Nesumnjivo, Hrvatska odavno nije imala koncert ovako velike svjetske zvijezde. Nova